stvari razjasne, zato što je pitanje kako će Europska komisija se postaviti prema, po njegovom mišljenju, pokušaju Plenkovića da nadoknadi štetu HEP-u zbog energetske krize. Ukoliko se za to budu koristili novci koji dolaze iz europskih fondova, onda to dopada i u domenu europskog javnog tužitelja, to treba biti potpuno jasno. Međutim, mi imamo niz drugih pravila koje je Europska unija donosila zadnje dvije godine nakon rata u Ukrajini, koja su vezana uz to kako se mogu poduzimati energetske mjere. Znamo da je jedna od preporuka, odnosno smjernica koju je Vijeće dalo, da se sa mjerama mora prestati ove godine, četvrti mjesec je granica kada te mjere moraju prestati, i da, sigurno je da će ovo biti pod posebnim nadzorom Europske komisije. A još ako se budu koristili fondovi Europske unije, onda će biti i pod nadzorom Europskog javnog tužitelja. Očekujete li da će za